Ne postoji dovoljan broj riječi s kojima bi se mogla prenijeti tuga i sve emocije u redakciji Dubrovačkog vjesnika. U 66. godini života preminuo je Antun Masle, glavni urednik Dubrovačkog vjesnika, ratni reporter, uzor udžbenik novinarstva. Sve je to bio Masle, prisjećaju se njegove kolege sa suzama u očima. Ja ne znam, moja generacija je novinar u Dubrovniku, tko nije želio biti Nino Masle. On je nama bio pojam, bio je uzor, idol, bio je vrhunski novinar. Mislim, ono, to se ne može opisati, ono, to bi trebalo da se napisa knjiga o njemu. On je bio, kako bi vam to opisala, jedna prirodna sila. Prirodni vođa i prirodni pokretač svega. Ono što svi mi nekako imamo u sebi, ali rijetko koristimo, to se od njega najviše moglo naučiti, to je kako biti čovjek, kako imati nekakav integritet, poštenje, osobito u ovom zanatu. Kolege ističu kako je bila čast poznavati ga, raditi s njim, biti dio redakcije koju je Masle u svojoj bolesti vodio do zadnjeg trenutka. On je našu redakciju gledao kao jednu svoju veliku obitelj i tako je vodio, tako smo, naša redakcija tako funkcionira, obiteljski. I šta reći, teško je svima nama, o kakvom profesionalcu riječ, dovoljno reći da je do zadnjeg trenutka on vodio Dubrovački vjesnik. Do zadnjeg trenutka. Ističu također kako se od njega puno toga učilo i naučilo. Ugradio je svojim kolegama temelje novinarskog posla u praksi. Radi se tako da se zaštiti čovjeka, da se ne bude hijena, što je danas jako popularno, nažalost, u našem zanatu, jer to je zaista zanat, to nije običan posao i ili ga znaš raditi ili ga nemaš. Masle je tu imao jedan nerv kojeg je malo ko prije, a gotovo niko poslije njega imao. A to se naučiti ne može, s tim se čovjek rodi. Prisjetio se Hausvička trenutka koji će ga uvijek vezati za Maslu. Kad je Nino završio u crnogorskom zatvoru u Spužu, onda smo baš pričali ovdje kako smo tu, evo tu je živio. Tada smo ispred njegove kuće kampirali kad je on uspio pobjeći iz zatvora i čekali smo da dođe doma. I sjećam se kad je došao i koliko je bio sretan, koliko je bio, svih nas izgrlio, izljubio. Tu bitku i još mnoge u svom životu uspio i dobiti, no u ovoj posljednjoj bolest je bila jača. Redakcija Dubrovačke televizije ovim putem izražava iskreno sućut obitelji, prijateljima i kolegama.